Posjetili smo braću Zugaj, Nevena i Nenada, osvajače mnogih medalja u hrvanju. U toplo popodne u idiličnom vrtu njihove kuće veliki tatami za vježbanje i naravno trening. Uvijek neumorni, uvijek u formi, braća Zugaj treniraju pod budnim okom djece i supruga. Vrijeme izolacije iskoristili su za smišljanje vježbi za djecu i naravno za sebe. Sportaši ne smiju izaći iz forme. Neven i Nenad su istodobno počeli trenirati s 10 godina. Pohađali su sportsku gimnaziju i završili kineziološki fakultet u Zagrebu, te temeljnu časničku školu. U Oružanim snagama Republike Hrvatske zajedno su proveli 7 godina, a iz časničke službe izašli s činom natporučnika. Taj im je period pokazao kako su časnici i sportaši slični i imaju sjajnu disciplinu, ali ljubav prema hrvanju je prevagnula. Svidlo mi se, uživo sam u tome i mislim da je to najvažnije kad mali klinac dođe na trening i ako to zavoli, ništa mu neće biti teško. A to da je hrvanje jedan od bazičnih sportova koji razvija sve motoričke funkcionalne sposobnosti, to je. I sada kad gledam sa odmakom, naravno, mislim da sam zato i uspješan u tom segmentu i pokušavam to osobno na svoju djecu, a i na djecu u klubu i u reprezentaciji prenijeti. Hrvanje je jedan od najstarijih sportova i krasi ga velika samodisciplina i smirenost te zanimljive fizičke mogućnosti koje sportaš mora imati. Prebacivanje, padanje i zvijanje tek su dio treninga po kojima je ovaj sport prepoznatljiv i zbog kojeg je olimpijska disciplina od samog početka igara. Sportaš nije onaj koji dođe na strunjaču i vidi se taj finalni proizvod, nego je sportaš se rađa ono što ti radiš u slobodno vrijeme, kako se hraniš. Drugim rečima, kad te ljudi ne vide, onda budi najveći sportaš i onda ćeš napredovati. Osvajači mnogih medalja na svjetskim natjecanjima, europskim prvenstvima, mediteranskim igrama i olimpijci iz 2012. velika su podrška jedni drugom i svojim obiteljima. Uvijek smo poticali jedan drugoga što se tiče treninga i sportskih rezultata i mislim da smo i zato bili uspješni. Nismo se bili konkurencija, ali konkurencija na treningu i uvijek smo jedan drugog poticali na što bolji trening, što zahtjevniji trening. Oboje treneri u Zagrebačkom Hrvačkom savezu svoje znanje prenose na mlade, a Nenad je i trener reprezentacije mladih do 15 godina. I tu mu brat pomaže. Volim pokret, volim kretanje, vježbanje i bilo bi šteta da to ne prenosim na mlađe. Nenad i supruga Ana imaju Jakova i Veroniku, a Neven i supruga Martina, Gabriela, Petra i Niku. Najvjerniju skupinu vježbača za koje osmišljavaju zabavne i edukativne igre. I taman kad se ta ekipa umori, probudi se Nika i zauzme bugarsku vreću. Jer zna ona čime se najbolje gradi snaga mišića. Spretni i zaigrani odraz su zajedništva i sportskog odgoja u obitelji. A što ako se netko od njih odluči biti, recimo, informatičarka ili povjesničar, pitamo? Pa podržao bi ga, naravno da bi ga podržao, ali ono što bi možda zahtijevao od njega da je tjelesno aktivan, ne trebaju biti vrhunski sportaši, ali da zna neke osnovne vježbe i da ih primjenjuje u svakodnevnom životu, da. Braća Zugaj organiziraju ljeti sportske vrtiće za djecu, a samo za vas na našim internetskim stranicama njihov trening. Zugaj!